Pozdrav dragi prijatelji, evo posebno se danas radujemo što snijemo ovaj video, danas je 16.10. Uh, imamo pozitivne vijesti, dakle Seki je odobrio jedan spot ETF što bi značilo da će morati odobriti druge. Evo ga, Bitcoin kaže je skočio na 30.000 odmah nakon vijesti da je SEC odobrio spotcoin BTF. I sad tu imamo vijesti, evo ga sad ćemo prevesti, Vijesti pa ćemo vam pročitati šta su rekli. Inače lajkajte video, zapratite nas i evo odmah malo da skrenem. Dakle, danas digitalne valute slave dvije godine, danas je oktobr 16. Dakle, točno prije dvije godine ovaj kanal je napravljen i ovdje je zbog vas. Opstoje zbog vas. Vi ga gledate, vi ga podržavate svojim lajkovima, pregledima. Tako da hvala vam. Uh, odlučili smo podijeliti jednoj osobi 50 uh, tetera, tako da u komentare napišite sretan rođendan i uh, uskoro ćemo izvući nekog ko će dobiti 50 tetera od nas. Digitalne valute, dvije godine slave, tako da svako ko nam čestita sretan rođendan ulazi u šansu do svoje nagradu. Dakle, u ponedljak se pojavilo nekoliko izvještaja u kojima se tvrdi da je Američka komisija za vrijednosne papire konačno ozelenila mjesto Bitcoin ETF-a, to bi značilo on, on je to preveo, odobrila. Unatoč još uvijek neprekidnoj neizvjesnosti u vezi s vjestima, cijena Bitcoina reagirala je trenutnim porastom na otprilike 30k. Iako je se kodobrio nekoliko Bitcoin Bitcoinovih BTC-ova sa sjedištem u budućnosti, čuvari vrijednosti papira kasnije je odbacio svaku prijavu ETF-a na licu mjesta već 10 godina. Dakle, oni, uh, oni odbacuju s, uh, spot ETF, dakle, to morate isto znati razliku. Nada je, pod, uh, nada je podignuta početkom ove godine nakon što je najveći svjetski menadžer imovine BlackRock podnio zahtjeve za pokretanje takvog projekta. Ipak SEC je odgodio donošenje konačne odluke o prijavi BlackRocka kao i nekoliko drugih koji su brzo slijedili pravi Bla, bla, bla. U ponedlak 16. listopada pa da došla je vijest od nekoliko izvora da je komisija konačno odobila takav proizvod da bi stigla do građana SAD-a. Cijena Bitcoina je pumpala na 28 pa na 30 i tako dalje. Tako da evo sad ćemo vidjeti dalje šta će biti. Ja sam govorio dakle moguće je da bude ove godine odobren ETF jer ako dobre jednima, onda će jednostavno svi ovi drugi samo pogledat, ok, šta su oni napisali u papire, kako su se oni prilagodili da su, su dobrili njima da odobre nama. Tako da, uh, ovo su velike vijesti, kripto tržište je danas 4,5% u plusu, ok, Bitcoin je sad nešto malo pao, jer prodaje ekipa, međutim, evo ga, imamo danas rast 5%, Ethereum 2%. Solana 8%, Cardano, tako da sve se to malo zeleni. Nisu to nikakvi značajni rastovi da se razumijemo, nije to veliki neki rast, ali dobar znak u ovo vrijeme. E sad, zbog ovih svih nekih negativnih vijesti koje se dešavaju u svijetu, mnogi su pretpostavili da, da će kripto padat. Međutim, nikad ne znate kod kripta. Ukoliko Bitcoin Spot ETF-ovi krenu sad biti odobravani, možemo očekivati veliki priljev novca u Bitcoin samim tim rast tržišta, a onda po mom mišljenju pokretanje i altova jer kad Bitcoin raste i ljudi onda dobivaju hrabrosti i poletnosti da ulažu i u altove. Tako da evo ga zaista zaista jedna lijepa vijest da možemo sada reći OK, konačno dolazi vrijeme da budu odobreni Bitcoin ETF-ovi i samim tim onda će i kripto krenuti prema gore. Eto ga, za sad nema se puno informacija šta će biti, kako će biti, ali evo to smo htjeli podijeliti sa vama, lijepa vijest, baš danas kad se kanalu dvije godine izašla vijest da je odobren spot Bitcoin ETF toj jednoj kompaniji. Dragi prijatelji, šta da vam kažem, budite pametni, kripto je visoko rizičan, morate sami odlučiti šta i kako. Neki sad govore da je najbolje sve prodati, jer, jer krajem godine dolaze neki veliki padovi. Međutim, ja osobno to ne radim, šta imam držim. Ako bude velikih padova, nešto ću dokupiti u skladu sa svojim mogućnostima i to je to. Vjerujem u kripto, tu sam za kripto. I ono što znam iz prijašnjih ciklusa, a to je da strpljenje je u kriptu, jako bitno, plus naravno pratiti redovito vijesti, pratiti projekte i tako dalje. Nekad treba biti spreman i reći, ok, vrijeme je da napustim neki sad projekt u kojem sam bio, idem u nešto novo, idem u nešto bolje. Definitivno coin koji je mene najviše razočarao od ovih velikih, sad pričamo o velikim coinima, to je Polkadot. Dakle, nisam smatrao da će toliko nisko padati, nisam smatrao da će sami ljudi iz Polkadota toliko biti truli, toliko premalo aktivni, dakle ništa ne objavljuju pozitivno da održavaju cijenu, kao da je njima sve jedno kakva je cijena, samo da njihova tehnologija se razvija. To nije u redu prema investitorima. Dakle, mi nismo ovdje investitori zbog njihove tehnologije. Nas baš briga za njihovu tehnologiju, nas zanima rast kojna. Ja nisam kupio Polkadot zato što se divim njezinoj tehnologiji, nego, nego zato što sam smatrao da ima potencijal da raste. Ja i dalje vjerujem u idućem bull marketu da ona može i rasti, ali me jako, jako razočarao čitav taj tim i to mi se ne sviđa. Tako da sam počeo razmišljati da li da prodam sav dot i prebacim sve u solanu. Kardano uh, mnogi isto hvale, vole ga, po meni Cardano jednostavno, meni, ja nisam fan kardana. Uh, ako padne Kardano na 15 centa, 10 centa, onda bi ga kupio, međutim sad više dajem prednosti ipak Solani, tako da i Avaxu, Solana i Avax su dva blockchaina koja volim, onda bi došao Atom i tako dalje. Ok, eto, da vam ne kradem vrijeme, to je to za današnje novosti. ETF dolazi fenomenalno. Pišite sretan rođedan i vidimo se uskoro.